Upravo ste vidjeli današnje prezentacije borbi iz taekwondoa ovdje ispred osnovne škole u Ljubuškom. S nama u društvu gospodin Miroslav Breža. Najprije moram vas pozdraviti kao dragog gosta iz nama drage susjedne i dobro uvijek došle Republike Hrvatske, i ovdje domaćini naši Ante Nižić i Boro Dedić, vas također pozdravljam. Pa evo, možemo ovaj razgovor početi od vas, gospodine Brežan. Što je povod današnjeg dolaska i ovih prezentacija? Čini nam se skorašnje ponovno pokretanje kluba u Ljubuškom, ali evo, vi ćete nam iz prve ruke, što bi se rekao, kazati o čemu se radi. Pa dobro, povijest je upravo ono što ste rekli, ponovo pokretanje taekwondo kluba u Ljubuškom, koji je točno pri 40 godina osnovan 1976. godine, ali zbog političke situacije tada, što Jugoslavija nije imala diplomatske odnose sa Južnom Korejom, ubrzo zatim on se polako ugasio, morao se ugasiti. Zapravo tu je i povod i drugi, znači da se taj klub pokrene i da se zapravo omasovi ovaj dio Hercegovine, jer ima jako puno klubova koji niču svakim danom sve više, veliki broj mladih polaznika, a i već i dobre rezultate pokazuju. Da, evo, može nam se i gospodin Nižić obratiti kao jedan od začetnika ovoga sporta u Ljubuškom. Kako je to sve krenulo u to vrijeme i kako je sve potrajalo? Evo, ja mogu kazati sljedeće. 1976. godine, nakon studija u Karlovcu, vraćam se u rodni Ljubuški i uz potporu profesora gospodina Miroslava Brežana osnivam klub, i negdje klub taj traje oko 3 godine, kako je i pomenuo gospodin Brežan. Tada nisu političke prilike dozvoljavale rad kluba, iako sam ja to skoro sve iz vlastitih sredstava financirao i nešto malo iz članarine, no međutim, nakon 3 godine, zbog političkih pritisaka, morao sam da napustim, da klub jednostavno umrtvi, do ove godine 20. srpnja, kada ponovno osniva se, odnosno održava se utemeljiteljska skupština i osniva se taekwondo klub Brežan Nižić 1976. godine. I on je sljedbenik kluba iz 1976. godine. I evo, prigoda je da pozovem sve zainteresirane i danas u 18.30 sati da dođu u predvorje osnovne škole Marka Marulića i upišu se i postanu jedna velika obitelj, jer preko 100 miliona vježbača je danas u svijetu koji se bave taekwondo sportom. Preko 100 miliona, opet ću ponoviti, nije to mala brojka, i zato kažem, tko god došao, doće u veliku obitelj taekwondo. Da, možda malo će naše gledatelje začuditi ova brojka, ali s obzirom da je taj sport nastao u Južnoj Koreji, da je uglavnom fokusiran na to područje, dakle, daleke Azije, što bi se kazalo, pa evo, kako je danas taj sport razvijen? Bili smo svjedoci, evo, zadnjih godina uspjeha hrvatske reprezentacije, čak i na olimpijskim igrama, pa evo, jeste li vi zadovoljni danas stanjem, situacijom u hrvatskom taekwondo? Pa, ne mogu kriti zadovoljstvo, prezadovoljstvo. Hrvatska je jedna od prvih zemalja u Evropi koja je započela sa tim. Prolazili smo teške i mukotrpne razvojne te faze, međutim danas je taekwondo u samom vrhu hrvatskog sporta prema kriterija Hrvatskog olimpijskog odbora, to je najtrofejniji sport, a u svijetu je jedan među 5 najpopularnijih sportova. Naime, Svjetska taekwondo federacija broji preko 205 članica, a ne samo da je Hrvatski olimpijski taekwondo član
međunarodne olimpijske porodice, nego on je i član paraolimpijskog saveza, on je član, odvijaju se i vojna svjetska prvenstva u okviru vojnih igara, odvija se, evo sad je pred nekom mjesec dana bilo u Los Angelesu prvenstvo policajaca i vatrogasaca, to je objedinjeno u jedu i tek onda je sastavni dio tih igara, isto tako studentskog sporta, na univerzijadi, uglavnom u sve moguće društvene sfere svjetske, ali i hrvatske, je tek onda uključen. Jedan od rijetkih sportova, a zapravo vrlo simpatičan i popularan u Međunarodnom olimpijskom odboru, jer svakodnevno radi na razvoju, ali i na doradi svojih pravila i tako on postao jedan od rijetkih sportova, a potiče iz Južne Koreje. Južna Koreja je zemlja sa vrlo razvijenom tehnološkom tehnologijom, tako da je i borbe, same borbe su se odvijaju u zaštitnoj opremi, koja zapravo sprečava bilo kakav oblik povrede, ali i emitira poene. Jel? Znači, postoji nanožnice na nogama i oklopi na tijelima i kada udariš putem bežičnosti, ovaj poeni se pokazuju. Tako da je i sustav suđenja zapravo sveden da nema pogrešaka, ono lično uvijek se nekom ljutio na suce, uvijek je sudac nekom kriv, sada može biti samo... U nekim drugim borilačkim sportima, što smo svjedoci, sada je to sad tako napravljeno da ljudski faktor je zanemaren. Evo nekoć, dok je postojao taj klub, kao što ste rekli, osnovan 1976. godine, iznjedrio je brojne, ja mogu reći danas uzredne ljubušake poput Marinka Luburića, poput Ive Lučića, Boro Delić je isto bio dio toga kluba. Kakva su vaša sjećanja, Boro? Pa evo, već ste čuli dosta toga, malo se vratio na to početke 76. Nisam ne znam da sam toliko star, da je prošlo neke 40 godina i sad ostavim te neke treninge prije. I onaj, drago mi da sam bio dio toga, ipak to pomoglo mi dosta i ostalo je dosta toga u mene. Onaj, ti početci su bili vrlo teški jer onaj, uvjeti rada su bili teški, prostor i oprema. Kad smo dobili prvak i ona, to je bio plafon, a ne dalje da treniramo tako nešto. I onaj, on te je tu bio sa nama, mnogo nam je pomogao. Međutim, kad smo došli do nekog takmičarskog dijela, da bi se mogli takmičiti do nekih pojasa i takve stvari, onaj, kad smo htjeli statute u klubu da osnovimo to da uradimo, imali smo problem sa tadašnjim SUP-om, oni su već promijenili malo politiku neku i tako, i nismo to mogli onaj, osnovati jer smo mi smatrani uličarima, tučarošima i takvima, a nikad nije od nas niko ništa napravio. Učenito ljudi iz borilačkih sportova tog vremena. Ej, uvijek sam mislio da će to biti ona, napravit će nered, napravit će ovo, napravit će ono, međutim, evo sad ste vi spomenuli baš neko ljudi, ja ih se još dosta sjećam, koji su mirni, školovani, staloženi i to stvarno dosta pomaže u životu. I sad volio da taj klub krene ponovo, da krene na novo, da se mladi uključe, jer ne znam, meni je to od života, meni je Miro uvijek bio ido i prvi put kad je došao u Ljubuški, onaj stvarno sam zadivio i uvijek sam tome išao i dan danas i sad kad čujem da polaže deveti pojas, to je plafon, znači u tim godinama čovjek, ono, baš se divio, to je još uvijek uče i pomoć sigurno. Evo pitat ćemo ovako što se tiče današnje političke situacije, jesu li uz vas ili su protiv vas što se tiče novog početka rada kluba? Pa, mogu kazati, niti su uzame, niti su protiv. Što to znači? To znači da sam opet kao na početku da idem vlastitim snagama, do duše uz pomoć profesora Brežana i evo kažem ovi entuzijazista koji su bili na samom početku, to je kad se osnovao klub 1976. Ne bi sad nabrojao, jer tada je klub brojao preko 200 članova. I ja sam danas preponosan kad se ponovo osnovao klub.
Preponosan sam i sretan danas i ushićen kad se nakon 40 godina ponovno održala jedna prezentacija, demonstracija, lomljenja tvrdih predmeta. To me sve podsjeća i vraća u daleku prošlost, ali kažem, presretan sam. Šta kazati, ushićen, presretan. Jer vraćam se u svoju mladost, u najbolje dane, kada sam to više volio nego cijeli svoj život, znate. Jer nešto što mi je davalo snage, što mi je davalo energiju, što me je poticalo, u svim mojim nevoljama me izvlačilo na pravi put. Jer, vjerujte, evo samo ću jedan primjer, bilo je slučajeva kad siđu u dvoranu, obuci kimono, opaši pojas, imao sam takav dojam, tako samopouzdanje. 100 napadača čini mi se da bi uspio se obraniti, odnosno da bi uspio se samo obraniti. Mislim, nadamo da vas više ipak neće napadati, pa, ne bi trebalo, jer onaj... 3 godine, kažem, ja sam se hrvao, 76. u 7. i 8. godinu i mislim da je bilo dobro. I valjda će to neko razumjeti, prepoznat, znat, jer nisam onaj zabadava pomenuo koliki broj u svijetu ljudi vježba, znači da ovaj sport ne ide u zemlju. Osjećam potrebu nešto dodati. Zapravo, u Hrvatskom tekvindo savezu stvorili su se neki dodatni dobri uvjeti za Hercegovinu. Naime, prošle godine je održana izvanredna skupština Hrvatskog tekvindo saveza, gdje je za generalnog tajnika izabrao glavnog tajnika Ivan Radoš, koji potječe upravo tu, rodno mjesto, tu mu familija živi, mislim da je negdje oko Posušja. Tako da je on voljan, da Hrvatski tekvindo savez je voljan poznat pomoći u Hercegovini. Koliko inače trenutno tekvando u Hercegovini razvijeni, znamo da ima par tih klubova koji egzistiraju. Ima, ali još uvijek nije dovoljno popunjen. Ima još dosta mjesta i gradova u kojima tekvando nije. A opet kažem da je problem u stručnom kadru, jer jedan trener ne može, ni ne smije raditi u dva kluba, jel? A u klubu je teško. Napraviš neki stručni kadar, onda ti mladi odu u srednju školu u Mostar ili studirati odu u Mostar, u Split, u Zagreb. Tako da je teško, ima omladine, ima dobrih potencijala, ali stručno kadra pa. A onda, što sam rekao, da bi Hrvatski tekvindo savez treba pomoći, ali želi pomoći, a tako isto i u Koreji postoji fakultet, nekoliko fakulteta za tekvando. Ja sam sa jednim ravnateljem fakulteta u Koreji jako dobar prijatelj i on mi je već sada osigurao svoje studente koji su prije išli na praksu u Novi Zeland, Australiju i Ameriku. Sad je on rekao: Miro, ti si moj prijatelj, ja sam novi ravnatelj, sad ti možeš raspodjerivati po praksi naše studente do gdje ti želiš. Tako da sam ja već zimus od Božića do veljače imao 2 studenta, jedan za ove forme, to su isto sastavni dio natjecanja, i za borbe. Znači 2 Koreanca kojima fakultet plaća put, a mi se brinemo da imaju samo krov nad glavom i prehranu. Kakve su mogućnosti da kod nas u Hercegovini dođu? To su velike su mogućnosti za malo para, za nikakve para. Zato velim, što brže imat ću razgovore s nekoliko trenera da probaju da vide te mogućnosti, da li žele 2 mjeseca da oni dođu, i sa tih 2 mjeseca itekako. Ja imam 7 trenera u Karlovcu, ali oni 2 su za 2 mjeseca napravili ko oni za 2 godine. Evo, na kraju ću vas još sve pitati radi same djece i njihovih roditelja, djece koja bi se željela možda u ovaj klub već sada upisati, a sigurno će toga biti i narednih dana. Postoji li neka optimalna granica dobi, kada je najbolje da se dijete u tekvando upiše, da krene? Pa gledajte,
ozbiljnom klubu djeca su zapravo, sportaši su podijelili u nekoliko grupa. To je predškolski odgoj, školski do nekih 14 godina, to su kadeti, onda od 14 godina do 18 godina su juniori, znači srednji školci, i posle toga su studenti i odrasle osobe. Imamo isto tako i za starije dobi, znači taekwondo nema granica. On je ne samo sport, on je dobra samoobrana. Vidjeli ste samo sa vrlo malo naprezanja možete svladati jednog ili više protivnika. Ne? Znači, za samoobranu, za te zahvate ne treba snaga. Važna je veština. Znači, mi smo tu na ovoj prezentaciji pokušali prikazati, dočarati onima koji su nas gledali taekwondo od vještine i sporta. Vještina, znači, to može se upotrebiti u policijske vojne svrhe, a sport je za mlade, perspektivne, potencijalne, razvijene. Svakako. I ono što je najvažnije u svakom sportu je da redovito dolaze na treninge, da budu uporni i da su strpljivi, a posebno roditelji da su strpljivi. Roditelji su često puta nestrpljivi, djeca ne znaju šta znači strpljenje ili nestrpljenje, ali roditelji kad počinju natjecanja, kad počinju medalje, onda su to apetiti preveliki. Ja znam da je to ne samo u taekwondou, da je to u svakom sportu. Mora biti strpljenje, čekat, i neka djeca odrastaju. Ono. Mada škola, roditeljski dom i klub mora biti jedan. Taj trokut, znači, mora biti najvažnije roditeljski dom, škola, pa onda sport. Ništa, gospode, hvala vam na razgovoru i svakako vam želimo puno uspjeha i ovdje u Ljubuškom, općenito u Hercegovini, isto tako u Republici Hrvatskoj. S nama u društvu je jedna cura ovdje u Ljubuškom koja će nam se ukratko predstaviti. Evo, ja sam Katarina Jovanović iz Čapljine, iz taekwondo kluba Čapljina. I koliko si dugo u ovom sportu? U ovom sportu sam 5 godina. Kako ti ide, jesi zadovoljna? Zadovoljna sam, već sam dogurala do višeg plavog pojasa i nastavljam tako. Kako ti je bilo danas u Ljubuškom? Danas je bilo odlično, radili smo prezentaciju kako bismo, evo, u osnovnoj školi predstavili taekwondo kao i sport, ali da bismo privukli što veći broj mladih ljudi, evo, đaka ovdje, da počnu trenirati taekwondo, jer zaista se isplati. Da, evo, možete nam još reći koliko vas trenira trenutno u vašem klubu Čapljina? Trenutno nas ima oko 30, ali to se iz godine u godinu mijenja. I eto, klub polako nastaje, također prije 5 godina ja sam bio tu od prvog dana i svake godine se više i više napredujem. Hvala i sretno u vašem daljem radu. Hvala.